SBS Creation podijelite priče s naše Facebook stranice. SBS, a world of difference. You're with SBS Croatian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS Croatian na svojim mobilnim uređajima, na internetu i radio. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje s koje danas emitiramo program na hrvatskom jeziku. Izražavamo poštovanje narodu Wurundjeri i Woiwurrung, pripadnicima nacije Kulin, njihovim bivšim i sadašnjim starješinama. Odajemo priznanje i tradicionalnim vlasnicima zemlji svih aboriđinskih naroda i naroda s otoka u Torresovom tjesnacu na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, ja sam Mirna Primorac i bit ću s vama do 12 sati u pregledu vijesti i aktualnosti za četvrtak 12. rujna. Iz programa izdvajamo: hrvatski premijer ponovno u posjetu Ukrajini, nova promjena u čelništvu splitskog Hajduka, Australci očekuju fleksibilnost na radnom mjestu, rad od kuće i fleksibilne radne sate, Zdravka Bušić, predsjednica saborskog odbora za Hrvate izvan Hrvatske, govori o dopisnom glasanju, dvostrukom oporezivanju i najavi poreza za nekretnine. Čućemo i Maru Knežević sa pričom o hrvatskom kauboju Jakovu u Australiji. Program počinjemo vijestima. Slušajte nas. U današnjem pregledu vijesti poslušajte. Policija Viktorije se sprema za treći dan prosvjeda u Melbourneu. 10 domorodačkih artefakata se vraća iz Ujedinjenog Kraljevstva u Tennant Creek u Sjeverni teritoriji. Produžene sankcije Sudanu do rujna 2025. godine. Slušate pregled vijesti radija SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. Započinjemo vješću iz zemlje. Iz policije Viktorije su kazali kako su spremni za treći dan prosvjeda ispred dvorane u Melbourneu, gdje je u tijeku sajam vojne opreme. Jučer je uhićeno 42 prosvjednika koji su optuženi za napade, ometanje rada policije, neovlašteno zatvaranje cesta te podmetanje požara. Antiratni prosvjednici palili su kante za smeće koje su bacali na policijske barikade, a kao oružje koristili su konjsko gnjojivo, prehrambenu kiselinu, staklene boce i limenke zapečenog graha. 27 policajaca je ozlijeđeno, dok organizator skupa kaže da je ozlijeđeno 8 do 10 puta više prosvjednika. Policija je upozorila da će izgrednici odgovarati za svoje postupke. If you wish to come and protest, do so peacefully. We will not tolerate criminal behavior. We will take action as we have done. Ako želite doći i prosvjedovati, učinite to mirno. Nećemo tolerirati kriminalno ponašanje. Poduzet ćemo sve potrebne mjere, kao što smo to već i učinili, kazao je Sean Patton, načelnik policije Viktorije. Nastavljamo vijestima iz svijeta. Najmanje 14 osoba, uključujući dvoje djece, poginulo je u izraelskom zračnom napadu na školu Ujedinjenih naroda u Gazi, koja je služila kao sklonište za palestinske obitelji. Izraelska vojska tvrdi da su cilj bili Hamasovi militanti koji su školu koristili kao bazu, no nema potvrde iz neovisnih izvora. Izraelska vojska ubila je najmanje 6 Palestinaca na zapadnoj obali, navodeći da je skupina 5 muškaraca u Tubasu bila naoružana eksplozivima. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda produljilo je sankcije Sudanu do rujna 2025. godine, a one uključuju zamrzavanje imovine, zabranu putovanja te embargo na oružje. Robert Wood, američki predstavnik u Ujedinjenim narodima, naglasio je da su sankcije ključne za sprječavanje dotoka oružja u Darfur, sankcioniranje onih koji destabiliziraju Sudan te za ublažavanje humanitarne katastrofe i stabilizaciju zemlje.
Sukob između sudanskih oružanih snaga i paravojnih snaga za brzu potporu, koji su izbili u travnju 2023. godine, dodatno su pogoršali već tešku situaciju u zemlji. Ruske snage pokrenule su protuofenzivu protiv ukrajinskih, koji su prošlog mjeseca ušle u zapadnu Rusiju i navodno povratili dio teritorija. Britanski ministar vanjskih poslova David Lammy u govoru tijekom svog posjeta Kijevu usporedio je ruskog predsjednika Vladimira Putina sa Jozefom Stalinom i Katarinom Velikom, ističući da Putin pokazuje istu aroganciju i prezir prema pravima drugih naroda. Sjedinjene Američke Države, Ujedinjeno Kraljevstvo, Francuska i Njemačka optužile su Iran za isporuku raketa Rusiji, kazavši da to predstavlja izravnu prijetnju europskoj sigurnosti. Osobe koje zlonamjerno dijele privatne podatke drugih osoba na internetu uskoro bi mogle biti kažnjene do 7 godina zatvora. Doxing, koji podrazumijeva objavljivanje osobnih informacija poput brojeva telefona ili adrese bez pristanka, često dovodi do uznemiravanja. Glavni državni odvjetnik Mark Dreyfus obećao je djelovati nakon što su osobni podaci stotina Židova, uključujući fotografije i informacije sa društvenih mreža, objavljeni na internetu. Novi zakoni protiv doksinga danas će biti predstavljeni Saveznom parlamentu. Troškovi života u Sjedinjenim Američkim Državama pali su na najnižu razinu u 3 godine, dok se Središnja banka sprema za smanjenje kamatnih stopa. Potrošačka inflacija porasla je za 2,5% u odnosu na prošlu godinu do kolovoza, što je pad u odnosu na 2,9% iz srpnja prošle godine. Cijene su se povećale za samo 0,20% od srpnja do kolovoza zbog viših troškova stanovanja, troškova avionskih karata i osiguranja automobila. Niz povećanja kamatnih stopa smanjio inflaciju sa najviše razine u posljednja 4 desetljeća. Očekuje se da će Središnja banka sljedeći tjedan smanjiti kamatnu stopu za 0,25%. Papa Franjo stigao je u Singapur završavajući svoje putovanje po Aziji nakon što je posjetio Istočni Timor, gdje je okupio mlade, a sada boravi u jednoj od najbogatijih zemalja svijeta. U Singapuru će u srijedu imati samo privatni susret sa svojom isusovačkom braćom bez službenih aktivnosti. 10 kulturno značajnih autohtonih artefakata vraća se u Australiju iz Ujedinjenog Kraljevstva. Muzeji i vrtovi Horan Man predmete vraćaju zajednici Warumungu iz Tennant Creeka u sjevernom teritoriju. Predmeti uključuju vrčeve za vodu, pijuk, noževe, korice, sjekiru, bumerange i bacač koplja. Starješina zajednice Warumungu, Michael Jones, zahvalio je muzeju i istaknuo da je zajednica vrlo sretna što se predmeti vraćaju na njihovu zemlju. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,67 američkih dolara, 0,52 britanske funte te 0,61 euro. I na koncu današnja vremenska prognoza za glavne gradove Australije. U Pertu se danas očekuje sunčano vrijeme te maksimalna dnevna temperatura do 27 stupnjeva Celzijusa. U Adelaidu danas također sunčano i temperatura do 19 stupnjeva. U Melbourneu danas moguća kiša i temperatura do 15 stupnjeva. U Hobartu umjereno oblačno, temperatura do 15. U Canberri pretežno oblačno, temperatura do 17, u Sidneju danas moguća kiša i temperatura do 19, Brisbane moguća kiša, temperatura do 27 i u Darwinu se danas očekuje sunčano vrijeme te maksimalna dnevna temperatura do 35 stupnjeva Celzijusa. Slušali ste pregled vijesti radija SBS na hrvatskom jeziku. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News. Slušate pregled vijesti u SBS-ovom programu na hrvatskom jeziku za četvrtak 12. rujna. Ja sam Mirna Primorac. Na redu su vijesti iz Hrvatske.
Predsjednik vlade Andrej Plenković u Ukrajini. Sabor se priprema za novu sezonu, a vladajući kažu kako i nakon raskola u Domovinskom pokretu vladajuća većina nije upitna. Još jedna osoba u trci za predsjedničku funkciju na izborima krajem godine. Sa nestrpljenjem se očekuje predstavljanje novog poreza na nekretnine. Parlamentarni odbor za pomorstvo u četvrtak o stanju u državnom brodaru Jadroliniji, čiji je rad obilježila nedavna tragedija na Lošinju. Za SBS na hrvatskom jeziku iz Zagreba, Enis Zebić. Hrvatski premijer Andrej Plenković u srijedu ujutro otputovao je u Ukrajinu, po treći puta nakon ruske invazije na tu zemlju. Susreo se sa ukrajinskim predsjednikom Zelenskim, a sudjelovao i na sastanku multinacionalne krimske platforme, mehanizma međunarodne podrške Ukrajini. Predsjednik Zelenski zahvalio mu je na političkoj i vojnoj potpori Hrvatske Ukrajini, jer Hrvatska je do sada donirala vojne opreme i naoružanje u vrijednosti od preko 200 milijuna eura, a kod nas su smještene i brojne ukrajinske izbjeglice. O obrani i obnovi Ukrajine za nekoliko će se tjedana razgovarati i u Hrvatskoj. Dubrovnik će naime početkom listopada biti domaćin samita Ukrajine i zemalja jugoistočne Europe, najavio je Plenković u Kijevu. Međutim, nije se u srijedu u Kijevu radilo samo o političkim odnosima dviju zemalja. Docking, vodeća hrvatska tvrtka specijalizirana za robotske i autonomne sustave, otvorila je u srijedu svoj ured u Kijevu. Do konca ove godine u Ukrajini će biti aktivno ukupno 67 njihovih robotskih sustava za razminiranje, kao i 200 stručnjaka osposobljenih za njihovo rukovanje i održavanje. Sabor sljedećeg tjedna započinje sa radom nakon ljetne stanke u novim prostorijama Hrvatskog vojnog učilišta na Zagrebačkom Črnomercu, jer zgrada Sabora na Zagrebačkom Markovom trgu mora u ozbiljnu obnovu zbog oštećenja u potresu pred 4 godine. Predsjednik Sabora Gordan Jandroković o tome hoće li vladajuća većina imati dovoljan broj ruku u Saboru, jer se Domovinski pokret, manja stranka vladajuće koalicije, raskolio. Dakle, ovako bih rekao, sigurnih je 77, ali slušao sam i gospodina Radića koji rekao da će i njegova politička opcija podržati vladu, dakle moguće je da će biti i 79. Siguran sam u onome trenutku kad znam da imamo 76, to je većina. Ona nije ni na koji način upitna, ali dakle za sada je moguće 79. Hrvatska je dobila i 6. trkača, odnosno trkačicu, u utrci za predsjedničku funkciju na izborima čiji će se prvi krug održati koncem godine. U srijedu je svoju kandidaturu najavila i Aurora Weiss, savjetnica za međunarodne poslove i sigurnost u kabinetu predsjednika srpskog entiteta u Bosni i Hercegovini Milorada Dodika, koja se bavila i novinarstvom. Do sada znamo da u utrku za Pantovčak ulazi nezavisna kandidatkinja Marija Selak Raspudić, kandidatkinja zeleno-lijeve stranke Možemo Ivana Kekin, nezavisni kandidat desne političke orijentacije Tomislav Jonjić, nezavisni kandidat s potporom HDZ-a Dragan Primorac i aktualni predsjednik Zoran Milanović, koji izlazi na izbore sa potporom svoje bivše Socijaldemokratske partije Hrvatske. A kako gospođa Weiss, koja inače porijeklom iz Hrvatske i kojoj to nije pravo ime, ali o tome više u sljedećim javljanjima, kako ona vidi sebe među drugim kandidatima? Moj odgovor po pitanju drugih kandidata. Ja bih rekla, kobila se utrkuje sa kornjačama, a ja nisam kornjača. Naravno, iza mene ne stoji nikakva stranačka struktura. Ja sam otvorena, naravno, za podršku. Meni u interesu radi za stabilnost čitave regije. Da li je to iz ureda gospodina Dodika ili da li je to iz ureda na Pantovčaku, meni je to svejedno. 600.000 nekretnina u Hrvatskoj zjape prazne, jer ljudi na taj način ulažu i štede novac. Ali kao rezultat takvog stanja, cijena kvadratnog metra stana raste 8% godišnje i sada je već na astronomskih oko 3.000 eura po kvadratu, i to ne u elitnim četvrtima. I to je motiv za uvođenje poreza na nekretnine i novu stambenu strategiju koju vlada priprema, predsjednik Sabora Gordan Jandroković. Cijela priča kreće od ideje da se smanji cijena kvadrata za prodaju i da se smanji najam. Dakle, nama je želja da mlade obitelji mogu kupiti prvu nekretninu. Manja stranka vladajuće većine Domovinski pokret kaže kako novim porezom ne bi trebala biti obuhvaćena prva nekretnina, stan i jedna vikendica. Predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava. Znamo da ima jako puno ljudi koji imaju i 10, i 20, i 30, i 50 stanova. To nek se nitko ne ljuti, je biznis koji treba oporezovati kao i svaki drugi. Na istom fonu i Sandra Benčić iz zeleno-lijevog Možemo, uz jedan važan dodatak. Mi se zalažemo za progresivni porez na nekretnine, što konkretno znači da svaka sljedeća nekretnina, treća, četvrta, peta, a posebno šesta i tako dalje, su oporezivane višim stopama. I samo progresija
će spriječiti ovo nagomilavanje nekretnina koje nije u svrhu stanovanja. Međutim, to neće ići samo sa ovime ako ne napravimo fond za ulaganje u javnu stanogradnju, u stanove za javni najam. Kao što je kod populista obično slučaj, oni ne razumiju svrhu novog zakona. Božo Petrov iz Mosta. Neka smanje poreze i namete. Oni će rasteretiti rad, ali zato će staviti namete negdje drugo. Dakle, preljevanje šupljeg u prazno, u konačnici će praviti ljude ovisnima o njihovim subvencijama. Saborski odbor za pomorstvo će u četvrtak, točno mjesec dana nakon tragedije koje u padu rampe na trajektu Lastovo odnijela tri života, raspravljati o stanju u Jadroliniji koji je državni linijski brodar i koji održava većinu linija prema našim otocima. Ministar Oleg Butković, kojem su mediji zamjerali da je danima šutio o toj tragediji, doći će na odbor, ali on za sada nema nikakve nove informacije. To još uvijek traje, ja nemam informacija nikakvih, zaista i ne mogu ih imati. Istraga se radi, radi je državno odvjetništvo, odnosno policija, radi se upravna istraga, odnosno sigurnosna, kad govorim agenciji za istraživanje nesreća. I čim budemo znali što se tu zapravo dogodilo, to nam je cilj, onda ćemo moći govoriti o odgovornosti bilo koga. Na sjednicu odbora doći će i kompletna uprava Jadrolinije, ali i sva tri sindikata koja zastupaju pomorce zaposlene u toj firmi. Neven Melvan iz Sindikata pomoraca Hrvatske. Očekujemo da istraže ono što o čemu čitavo vrijeme pričamo. To znači da ćemo mi njima ponuditi naša saznanja i dokumentaciju koju imamo i da će temeljem nje da se donesu napokon zaključci koji bi se trebali donijeti. Mi od početka tvrdimo da je ovdje jednostavno kompletan nedostatak sustava koji je doveo u poziciju pomorce da rade, improviziraju i to na kraju balade dovodi do ovakvih nesreća. Osim sa saborskim odborom, sindikat će svoje spoznaje podijeliti i sa istražnim organima. Mi ćemo i DORH-u i Agenciji za istraživanje pomorskih nesreća dostaviti svu dokumentaciju koju imamo uz prateće pismo i nadamo se da će ih uzeti u obzir kad budu razmatrali ovaj slučaj. U opoziciji očekuju da se konačno prekine šutnja o radu Jadrolinije nekim postupcima koji su izazvali čuđenje i osudu javnosti. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin komentiruje među ostalim nabavu 30 godina starog trajekta nazvanog Oliver u počast Oliveru Dragojeviću, koji mjesecima nije bio pušten u promet jer se trebalo masu stvari srediti, a potom je nedavno zbog kvara satima plutao između Splita i Vela Luke na Korčuli sa 340 putnika na njemu. Pa, između ostalog i da nam se odgovori zašto se kupuju rabljeni brodovi koji očito imaju problema i gdje nekada djeluje kao da se prvo vidi koji se brod želi nabaviti, a onda se po tome pišu kriteriji, pa još brod ne udovoljava uvjetima za plovidbu u Jadranskom moru. E, to su stvari koje želimo istjerati na čistac. A ako to netko smatra hajkom protiv sebe, ja u tu bolest ne mogu ulaziti. Pred kraj po običaju tečaj nekoliko najzanimljivijih valuta po kupovnom kursu privatne Zagrebačke banke. Za 100 švicarskih franaka mogli biste dobiti 103 eura, za 100 britanskih funti 114 eura, za 100 američkih dolara 87 eura i za 100 australskih dolara 58 eura. Obrnuto, za 100 eura mogli biste dobiti 90 švicarskih franaka, 81 britansku funtu, 105 američkih ili 159 australskih dolara. Ovdje kod nas sprema se ozbiljno pogoršanje vremena i pad temperature, pa i za desetak stupnjeva Celzijusa. Čini se da je ljeto ipak kraj, ja ću samo reći šteta. Toliko za današnje jutro, čujemo se za 7 dana, do tada pozdrav, a sada natrag u studio. Bilo je to izvješće Enisa Zebića. Nastavljamo sportskim vijestima. Nikola Kalinić smijenjen je s mjesta sportskog direktora Hajduka, tvrdi kako mu je uprava rekla da nemaju ni za plaće igračima. Osmina Hrvatskog nogometnog kupa za sada bez iznenađenja. UEFA žestoko kaznila Hrvatski nogometni klub Rijeku zbog izgrada njihovih navijača u Ljubljani. Kreće teniski Davis kup, za SBS radio javlja Željko Kovačević. Kada sam tražio novac za pojačanje, rečeno mi je da nemaju niti za 2 mjeseca plaća, rekao je Nikola Kalinić, koji je ovoga tjedna od Hajduka dobio otkaz na poziciji sportskog direktora kluba s Poljuda. Tu je dužnost Kalinić, nekadašnji reprezentativac Hrvatske, morao napustiti nakon samo 4 mjeseca, a na nju je došao završivši igračku karijeru baš u splitskom klubu na kraju prošle sezone. Kalinić se obrušio na nadzorni odbor Hajduka. Nije me predsjednik smijenio, jer predsjednik je samo pion nadzornog odbora ili koga drugog. Već on je došao tu
srezati troškove. Rekao mi je sedam igrača da se želi riješiti, znači Elez, Lovre, Krovinović, Šarlija, tio ih je sve maknuti. To je rekao meni treneru, da su Livaje i Lovre najveći problem Hajdukove slačionice i to trener sve zna. Trener već mjesec dana ne priča sa predsjednikom jer mu je obećao kao i meni 4 plaćanja. Na kraju ispasam ja žrtveno janje jer mene su gurnili, a oni se miševi sakrili u rupu. Rekao je bivši sportski direktor Hajduka Kalinić i zaključio. Ovi ljudi koji su trenutno poviše mene, oni nemaju veze ni sa Splitom ni sa Hajdukom. Oni će poslije razbižati se u svoj grad i nije ih briga za ništa. Kad sam ih pitao sad u zadnje vrijeme za plaćanja, oni su mi rekli kakva plaćanja, pa mi nemamo za 2 mjeseca da plaću. Ja znam da su dizani krediti i da će se dizati opet krediti. I ja čvrsto stojim za svojih riječi i to je istina. Ja znam da istina boli, svi žele to prikriti, ali jednostavno to je tako. Nogometaši Šibenika, Istre i Mladosti iz Dralova prvi su sudionici osmine finala ovo sezonskog izdanja Hrvatskog kupa. U najzanimljivijoj utakmici suparnika koji su igrali kvalifikacijsku utakmicu za ulazak u elitnu ligu, opet je Šibenik bio bolji od Zrinskog. Šibenik je slavio u Osijeku sa 2-0, oba gola postigao je Delić u 62. i 71. Istra je u Donjim Andrijevcima pobjedila domaći Tomislav s 2-0, a i treći susret završio je s 2-0 za goste. Treća ligaš Mladost iz Ždralova bio je bolji od Jadrana iz Poreča. Slijedi još 9 susreta osmine finala, a susreti Hajduka, Rijeke, Osijeka i Dinama su na rasporedu sredinom i pred kraj rujna. Europska nogometna organizacija žestoko je kaznila hrvatsku prvoligaša Rijeku nakon što su riječki navijači divljali na gostovanju u Ljubljani. Rijeka je ispala nakon 1-1 na svojoj Rujevici teškog poraza u Ljubljani od 0-5, a zbog nereda svojih navijača klub s Rujevice morat će platiti 100.000 eura. Uz to navijači tog hrvatskog kluba ne smiju putovati na iduća 3 europska gostovanja. Hrvatski nogometni klub Rijeka presudili su u UEFA-i, mora kontaktirati Olimpiju kako bi financijski podmirila štetu koju su uzrokovali riječki huligani. UEFA je upisala kako je Rijeka kažnjena zbog baklji, bacanja objekata, nereda i uništavanja infrastrukture od strane njenih navijača. Ne bježimo od toga da smo favoriti, ali Davis Cup je nepredvidljiv, rekao je izbornik hrvatske teniske reprezentacije Velimir Zovko na konferenciji za novinare 2 dana prije početka susreta s litvanskim predstavnicima. Mi zadržavamo taj status favorita, ali ga moramo na terenu opravdati. Sigurno će biti jedan zanimljiv i uzbudljiv teniski susret. Prvi je susret na rasporedu u Varaždinu u petak 13. rujna, a nakon 2 pojedinačna susreta natjecanje se nastavlja u subotu susretom parova. Čuli ste sportski raport Željka Kovačevića. Bilo je to sve u vijestima za danas. U tematskom dijelu programa govorimo o fleksibilnosti na radnom mjestu koja je sve važnija zaposlenicima u Australiji. Čućemo i razgovor sa saborskom zastupnicom HDZ-a Zdravkom Bušić, te priču o hrvatskom kauboju Jakovu koja se ovih dana može pogledati u Sidneju. Slušajte nas! Vi ste uz SBS na hrvatskom, ja sam Mirna Primorac. Australski zaposlenici sve češće prioritet daju fleksibilnim radnim uvjetima, te stručnjaci napominju da će se poslodavci morati prilagoditi ako žele zadržati ili privući najbolje radnike. Prilog Aleksani Fantisa pripremila je Ana Salomon. Prioriteti zaposlenika su se uvelike promijenili od pandemije koronavirusa. The flexibility to be able to work from home, obviously like shorter working hours. Fleksibilnost koja nam dopušta rad od kuće i kraće radne sate kako bi uspijevali pokupiti djecu iz škole i obaviti druge prijeko potrebne djelatnosti. Vjerojatno bih to navela kao najvažnijim zahtjevom, kazala je jedna neimenovana ispitanica. Najnovije izvješće Agencije za ravnopravnost spolova na radnom mjestu i centra Bankwest Curtin Economics je otkrilo promjenu ustaljenih trendova. Rezultati istraživanja upućuju na činjenicu da se sve manje Australaca želi zadržati na poslovima s nepunim radnim vremenom, te da sve veći broj njih prioritizira fleksibilnost radnih uvjeta. Profesor Alan Duncan je izvršni direktor centra Bankwest Curtin Economics i jedan od vodećih autora istraživanja. On kaže sljedeće. Less than 30% of the workforce now work part-time, and there's been a corresponding increase in those that work full-time.
Manje od 30% ukupne radne snage u ovom trenutku radi nepuno radno vrijeme. Osim toga, došlo je do odgovarajućeg porasta broja onih koji rade puno radno vrijeme, kao i do povećanja prevalencije fleksibilnih radnih aranžmana među onima koji rade puno radno vrijeme. Sve u svemu, mislim da ono što uviđamo, posebice među ženama koje predstavljaju 3/4 radne snage s nepunim radnim vremenom, zapravo neka vrsta pomaka prema punom radnom vremenu i fleksibilnim radnim aranžmanima, izjavio je Duncan. Australija ima jednu od najviših stopa radnika koji rade nepuno radno vrijeme među svim zemljama Organizacije za gospodarsku suradnju i razvoj. Ipak udio žena na tim poslovima je pao za 3,2% u posljednjih nekoliko godina. Istovremeno, radna mjesta s punim radnim vremenom koja omogućavaju fleksibilne radne aranžmane su porasla za 2,3% unutar istog vremenskog okvira. Doktorica Silvija Salazar, koautorica izvješća, objašnjava razloge te promjene. The flexibility that has been put in place in a lot of companies has allowed a lot of people to increase the time that they work full so getting to full time work. Fleksibilnost koja je uvedena u mnogim tvrtkama je mnogim ljudima omogućila da produže radno vrijeme kako bi došli do posla s punim radnim vremenom. To im je omogućilo da ujedno brinu o svojoj djeci i obavljaju svoj posao. Prije pandemije ste mogli birati između skraćenog radnog vremena i brige o svojoj djeci, no sada možete raditi puno radno vrijeme, dok se istovremeno brinete o djeci, budući da uživate u fleksibilnim radnim aranžmanima, zaključila je doktorica Salazar. Unatoč tome, neprirodno visoka stopa žena na honorarnim položajima također otkriva nejednakosti koje i dalje postoje. Profesor Duncan je pokušao to obrazložiti na sljedeći način. As particularly women start to move through the sort of social bounds and sort of family formation years, one sees a drop off in the prevalence of full time. S kretanjima žena prema godinama u kojima formiraju obitelj vidi se pad u prevalenciji punog radnog vremena i porast učestalosti nepunog radnog vremena sve do dobi za umirovljenje, gdje kod muškaraca i žena uočavamo da otprilike polovica radne snage radi nepuno radno vrijeme. Dakle, postoje društvene norme oko briga o djeci ili starijim osobama. Te su odgovornosti još uvijek nesrazmjerno veće kod žena u odnosu na muškarce, istaknuo je Duncan. Imajući sve ovo na umu, poslovne prilike bi mogle izgledati drukčije u budućnosti. Poslodavci već usmjeravaju pažnju na svakodnevne potrebe svojih radnika. You know, if you're the workplace that isn't offering flexible working arrangements, you're going to be the workplace that misses out on good staff because... Ako ste radno mjesto koje ne nudi fleksibilne radne aranžmane, neminovno će vam nedostajati dobrih radnika koji će naprosto odabrati raditi negdje drugdje gdje mogu ostvariti fleksibilnost. To će biti posebice uočljivo u visoko specijaliziranim ulogama. Shodno tome, definitivno smatram da će većina poslodavaca morati ponuditi fleksibilne radne uvjete ako su to u mogućnosti ponuditi, kazala je jedna neimenovana ispitanica. Doktorica Salazar kaže da je veći obim promjena neizbježan, te da će poslodavci morati biti agilni kako bi se prilagodili promjenjivom okruženju. If you want to retain the talented workers, you will have to move towards more flexibility in the terms of in the way we work. Ako žele zadržati talentirane radnike, morat će se pomaknuti prema većoj fleksibilnosti u pogledu radnih aranžmana. Dakle, mišljenja sam da ćemo definitivno nastaviti s radom na daljinu, vjerojatno ne 100% radnog vremena, ali u nekim trenucima ćemo raditi od kuće, a u nekim drugim iz ureda. Fleksibilni radni aranžmani u kojima ne morate biti na radnom mjestu točno određeno vrijeme s fleksibilnim početkom i završetkom radnog vremena je nešto što će se zadržati na tržištu rada. Radnici će imati više autonomije u načinu na koji obavljaju svoj posao, vremenu i mjestu rada. U budućnosti ćemo zasigurno imati priliku svjedočiti konsenzusu između zaposlenika i poslodavaca, poručila je doktorica Salazar.
Profesor Duncan pak kaže da tvrtke moraju osigurati da se zaposlenici koji slijede put koji daje prednost njihovoj osobnoj dobrobiti neće suočiti sa zastojima u svom profesionalnom razvoju. Doista je važno da smanjimo karijerna kažnjavanja povezana s fleksibilnim radnim uvjetima. Kako bismo to postigli, mislim da je vrlo važno da tvrtke stvore povjerenje među svojim zaposlenicima kako bi ih uvjerili da postoji normalizacija fleksibilnih radnih aranžmana, tako da to bude modelirano od strane višeg rukovodstva. Treba postojati praksa ulaganja u vještine i procese među upraviteljima i stručnjacima za ljudske resurse za upravljanje fleksibilnom radnom snagom. Ako ste ostvarili normalizaciju fleksibilnih radnih aranžmana, to će ići u korist organizacijama, prokomentirao je profesor Duncan. Čuli ste Anu Solomon sa prilogom Aleksa Nifantisa. Slijedi razgovor sa saborskom zastupnicom Zdravkom Bušić, koja je nedavno boravila na Novom Zelandu i sudjelovala u radu godišnjeg samita udruge Hrvatica Australije Novog Zelanda. Razgovor je vodila Marijana Buljan. Gospođo Bušić, dobar dan i dobrodošli u program radija SBS na hrvatskom jeziku. Dobar dan želim vama i dobar dan želim svim vašim slušateljima. Evo, meni je drago da imam priliku se predstaviti. Ovo je moj četvrti mandat u Hrvatskom saboru, a u međuvremenu sam bila u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, a u samom početku sam bila vodila ured predsjednika Tuđmana. Tako da, evo, u Hrvatsku sam se vratila, evo da se malo predstavim, 90. godine iz Amerike, gdje sam bila 20 godina, gdje sam završila studije, fakultet, postdiplomski, radila na nekoliko sveučilišta 12 godina u Americi. Eto tako, evo to je ukratko moj životopis. A trenutno ste u Novom Zelandu, razgovaramo telefonom, vi ste u Aucklandu. Možete li nam reći koji je povod vaše posjete i kakvi su dojmovi? Da, evo, ja sam na Novi Zeland došla za ovaj summit, kako i sami znate, summit koji su organizirali žene, zapravo Croatian Women in Leadership. I to je stvarno bilo jako uspješno. I moram priznati da sam jako impresionirana s ovim summitom, odnosno njihovom organizacijom i zapravo razinom i profesionalnosti i kako i na koji način se ova organizacija oformila. Kako znate, to je veleposlanica Beti Pavelić i Sonja Palić. Oni su to započeli. Moram priznati da su jako uspješni. Što se tiče ovog posjeta, mislim da je bilo jako korisno i da je uvijek dobro da netko iz Hrvatske dođe kad su skupovi ovakve vrste. I bitno je odlaziti među naše ljude, među Hrvate i objašnjavati određene stvari kako i na koji način Hrvatska stoji. Sad se zapravo Hrvatska se najviše razvija u Europskoj uniji. Najmanju inflaciju smo stvarno stavili pod kontrolu. Što se tiče GDP-a, ide skoro najbrže u Europi. Sami znate kad smo ušli u Europskoj uniji da smo bili samo, imali smo 61% smo bili u odnosu na Europsku uniju 61%. Međutim, sad smo dostigli čak 77% prosjeka Europske unije. To je velik korak naprijed. Hrvatska stvarno, to svi nam vide u Europskoj uniji i svi ljudi koji stvarno objektivno žele vidjeti, vide da Hrvatska velikim korakom kroči naprijed. Tako da sam mislila baš kako i na koji način vidimo Hrvatsku. Hrvatska se razvija gdje će, ja se nadam, vrlo brzo doseći 80-82% prosjeka Europske unije, tada se zaustavlja izlaz iz Hrvatske. Zašto? Jer kad je Hrvatska razvijena 80% Europske unije, odnosno prosjeka Europske unije, njima se ne isplati ići u Europsku uniju. Do kada očekujete da bi se taj 80 ili 82% prosjeka Europske unije, govorimo o ekonomskom uspjehu, moglo ostvariti?
Ja se nadam, pa evo kažem vam, mi smo to, kako smo mi, ipak imamo svoj program, mislim, mi vlada Republike Hrvatske na svoj program, u programu smo mislili da ćemo 75% doseći od 25. A mi smo sada u 24. i došli smo do 77%. Ja se stvarno nadam do 27. godine nije lako ići niti jedan postni poen na toj ljestvici, jer tu se uračunava sve kad se gleda prosjek Europske unije. I mi mislimo stvarno, to i svi ovi gospodarci, odnosno ekonomisti, zapravo procjenjuju, i to ne vlada, nego oni sa sveučilišta, da bismo doista mogli doseći najdalje 27. godine. Vi ste na čelu parlamentarnog odbora za Hrvate izvan Republike Hrvatske, čija uloga između ostaloga pomoći oblikovati zakone koji bi išli na korist, da kažem tako, Hrvata izvan Republike Hrvatske. U Australiji je već više godina najglasniji zahtjev za dopisnim ili elektroničkim glasanjem na izborima. Hoće li se recimo u sazivu ovog sabora naći takav jedan prijedlog zakona pred zastupnicima? Što se tiče elektroničkog glasovanja, vi, ja ne znam jeste li to vidjeli, neki su u Europi probali, to zapravo elektroničko glasovanje ne ide baš. Ja mislim da je jedino nije to tako jednostavno. Mi smo definitivno, ja vam mogu sa sigurnošću reći da smo mi razmatrali te mogućnosti. Što se tiče dopisnog, to je moguće. Samo mora se zakon mijenjati, a vi znate da se zakon mora mijenjati proći kroz sabor i nije to tako jednostavno. Ni to ima li političke volje u vašoj stranci da se tako nešto predstavi? Da, što se tiče političke volje, ima. Evo, sad mi ćemo gledati kako i na koji način zapravo to udovoljiti. Ne mogu vam reći hoće li to biti u ovom sazivu, vidjet ćemo, vjerojatno, jer saziv je tek počeo. To će biti, mislim, na dnevnom redu i ovom sazivu. Vi znate da imamo savjet, to je savjet vlade Republike Hrvatske za Hrvati izvan Republike Hrvatske. Će to biti točno u vrijeme kad se obilježava dan tragedije Vukovara i Škab. Tako da će savjet se ove godine sastati baš u to doba na oko 18. studenoga kad obilježavamo ovaj dan Vukovara, odnosno dan domovinske pijeteta zapravo Vukovara. Dobro, imate li gospođo Bušić kakvih informacija s obzirom na vašu ulogu u tom odboru i znamo da ste dugo povezani i dugo zainteresirani za Hrvate izvan Hrvatske i iseljenike. Imate li kakvih informacija kako idu pregovori Australije i Hrvatske o prekidu dvostrukog oporezivanja? Je, ja se nadam da to ide s vama. Evo, baš smo razgovarala sam ovdje sa ministrom vanjskih poslova, odnosno za deputy prime minister, koji je ujedno i ministar vanjskih poslova. Ista stvar je skoro i sa Novim Zelandom. Ista stvar nam vjerujte i sa Sjedinjenim Američkim Državama, je tako i sa Australijom. Ja se doista nadam, toko se nadam da ćemo mi to do kraja, odnosno u listopadu, baš ove godine, vrlo brzo će se to početi rješavati. Tako da, mislim, i završiti, jel da? Ja mislim da u 24. listopada ili tako nešto, da. Da, drugi krug sa država. Gospođo Bušić, još jedno pitanje iz hrvatske politike, unutarnje politike. Najavljeno je prije nekog vremena, relativno nedavno, da će Hrvatska, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, vlada predložiti zakon koji predviđa oporezivanje nekretnina kojima se ne stanuje ili koje nisu pod dugoročnim najmom, znači da neko drugi nevlasnik stanuje u njima. To je izazvalo dosta zanimanja, možemo reći negodovanja i raznih kritika. Negodovanja? Zašto negodovanja? Zato što niko ne želi plaćati više poreza nego što već plaća, to je prirodno svugdje na svijetu. Recite mi, zašto je prvo Hrvatska demokratska zajednica se odlučila predložiti takav zakon? Taj dokument koji ćemo mi s kojim ćemo izići, bit će u javnom savjetu, bit će dostupan svima
na uvid i svi će moći dostaviti svoje prijedloge. E sada, zašto mi? Pa vi znate da mi nemamo uopće u Hrvatskoj porez na nekretnine. Nikakav. To valjda vi živite u zemlji gdje sigurno ima porez na nekretnine. A osim toga, ja ne znam je li vama poznato koliko mi imamo u Hrvatskoj stanova gdje nitko ne živi, a imamo potražnju stanova. Mi moramo nešto vidjeti kako i na koji način osloboditi da to bude dostupno. Nije vam poznato koliko stranih vlasnika ima u Hrvatskoj. Ne plaćaju uopće nikakav porez. Dođu tu, mogu iznajmljivati. Hrvatska uopće nema koristi od toga, niti plaćaju porez na nekretnine. I oni imaju novce, dođu, kupe, dižu cijenu gore, a čuvaju time svoj kapital, ne plaćaju uopće nikakav porez. A vjerujte mi, sve ćete vi moći vidjeti koje su statistike, što imaju, koliko nekretnina posjeduju stranci. Neće to ići na uštrb i Hrvati, mislim hrvatski građani, ne trebaju se buniti jasno kad se sve predstavi. Neće to baš tako biti. Znači, ako netko stanuje u svome stanu, nikomu neće naplaćivati nikakav porez, niti će biti on porezni obvez, odnosno neće biti poreza na tu nekretninu. Međutim, ako vi imate kao hrvatski građanin ili građanin Europske unije i imate recimo na bilo gdje u Zagrebu i to možete iznajmiti kad vi to god želite, kome god želite, bez ikakve kontrole, pa čekajte, onda trebamo imati neku kontrolu gdje, tko i kako ima. Sada, a zašto ovo govorim? Ljudi, najamnina je ogromna u Hrvatskoj. I sada, ako vi plaćate porez, vama će biti u interesu iznajmiti da platite taj porez. Znači, u biti je ovo pokušaj poticaja da se više stanova nađe na tržištu i najma ili možda da se čak i proda oni koji ne žele platiti porez. Ne čak, nego i prodaje. Bila je to Zdravka Bušić, zastupnica HDZ-a u Hrvatskom saboru i predsjednica Odbora za Hrvate izvan Hrvatske, koja je boravila u Novom Zelandu i sudjelovala u radu samita u organizaciji udruge Australian New Zealand Croatian Women in Leadership. Razgovor je vodila Marijana Buljan. Dužu verziju ovog razgovora možete čuti na našoj internetskoj stranici. Potražite SBS Croatian. Razgovor sa gospođom Bušić kao i sve druge priloge iz naših programa možete čuti na besplatnoj aplikaciji SBS Audio. Preuzmite ju na platformama Google Play i Apple Store. Mi ćemo na kratko predahnuti uz glazbenu najavu proljeća, a onda vam donosimo priču o kauboju Jakovu iz Hrvatske i njegovim avanturama u Australiji. Ostanite uz SBS na hrvatskom jeziku. Vi ste uz SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. Kakve veze imaju kauboji sa hrvatskim useljenicima u Australiji? O tome govorimo u sljedećim minutama, a povod za prilog Marijane Buljan bio je jedan oglas za predstavu na sidneskom festivalu Fringe, na kojemu je riječ kauboj bila napisana na hrvatskom. Poslušajte! Ja se zovem Mark Knežević. I ja sam glumica i pjevačica i živim u Sidneju. Dolazim iz vrlo kreativne obitelji. Moj brat Šime je pisac i sestra Josipa je kao i ja glumica i pjevačica. I prošle godine smo zajedno napravili vrlo uspješnu predstavu koja se zvala The Hen House. A u ovu godinu sam pripremila novu predstavu u sklopu Sydney Fringe Festival i zove se Cowboy. And along the walls will be all my heroes, Calamity Jane and Buffalo Bill, Mama, Bud Spencer, Terrence,
It's a story about a man named Yakov, and he's a brilliant and a talented chef who has always had a passion for food and his heritage and culture, and of course cowboy western films. Predstava govori o čovjeku zvanom Jakov, izvrsnom i talentiranom kuharu, čija su strast, kuhanje, kultura, njegovo podrijetlo i kaubojski filmovi, westerni. Oni su vrlo važan dio njegovog identiteta, jer su u njegovom zavičaju u Dalmaciji, dok je odrastao tijekom 50. godina 20. stoljeća, njemački i italijanski filmaši snimali kaubojske filmove, poput filma Winnetou. I cijela jedna generacija ljudi je bila povezana s tim filmskim žanrom. So in the story, Yakov as a little boy, he really connects to that and it carries with him throughout his whole journey to Australia. And it kind of becomes a symbol in a way that he represents his culture and himself. And it's a bit quirky and unique. Priča govori kako se Jakov kao mali identificirao s kaubojima i kako to nosi kao dio svog identiteta tijekom svog životnog puta kao useljenik u Australiju. To je malo čudno, neobično, ali ta vrsta identiteta i predstavljanja sebe onako kako on istinski osjeća je Jakovu jednako važna kao što su mu važna i hrvatska crveno-bijela polja. U predstavi Kauboj, koja se najavljuje kao prvi solistički kabaret Mare Knežević, ona izvodi niz pjesama. Neke je sama napisala, neke su tradicionalne pjesme hrvatske, američke ili latinoameričke. It's a story with definitely a happy ending. It's a story that goes up and down. It's a comedy, but it'll make you... Priča o kauboju Jakovu definitivno ima sretan kraj. Ima puno obrata, riječ o komediji, ali će vas natjerati i na suze i na smijeh, kaže autorica Mara Knežević. Bio je to prilog o predstavi Kauboj Mare Knežević koja se prikazuje do subote 14. rujna na festivalu Fringe u Sidneju. Prilog je pripremila Marijana Buljan. I time smo se približili kraju današnjeg programa. Ostaje nam dovoljno vremena za kratki osvrt na vijesti dana. Iz policije Viktorije su kazali kako su spremni za treći dan prosvjeda ispred dvorane u Melbourneu gdje je u tijeku sajam vojne opreme. Osobe koje zlonamjerno dijele privatne podatke drugih osoba na internetu uskoro bi mogle biti kažnjene sa do 7 godina zatvora. Hrvatski premijer Andrej Plenković u posjeti Ukrajini. Hrvatski sabor se priprema za novu sezonu, a vladajući kažu kako i nakon raskola u Domovinskom pokretu vladajuća većina nije upitna. I došli smo do kraja programa SBS-a na hrvatskom jeziku koji je uredila Marijana Buljan. S vama je bila Mirna Primorac. Budite uz nas i sutra u petak u 11 sati. Želim vam ugodan dan i do slušanja. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.